Hercegovački ravnjak s međunarodnom zaštitom izvornosti priznat je kao autohtona sorta duhana. Zaštitu ove izvorne sorte pokrenula je udruga Duvan Hercegovački ravnjak iz Gruda, gdje se najviše i očuvala duhanarska tradicija. Ravnjak se uzgaja u cijeloj Hercegovini od Trebinja, Neuma pa do Posušja, ali visoku kvalitetu postiže samo onaj s određenih područja. Rude dio općine Široki Brig, dio općine Ljubuški. Posušje je već visinska razlika takva da on manjka mu nešto u kvaliteti, ali i on čak može proći kao ravnjak. Tradicija uzgoja duhana u Hercegovini traje više od 300, a organizirane proizvodnje 140 godina. Hercegovački ravnjak poseban je po tome, ističu stručnjaci, jer se suši na zraku i može se konzumirati bez dodatne prerade i miješanja s drugim duhanima. Ravnjak je uzgajan i u drugim područjima u bivšoj Jugoslaviji i nigdje nije ostvario takva svojstva kao u Hercegovini. A to podrazumijeva ne samo sort Hercegovački ravnjak, nego još 4-5 sorata, kojima mi kao nekadašnji nasljednici Duhanskog instituta održavamo sjemenske linije, da ih sačuvamo jednostavno. 25 kila, 5 druge! Gašenjem otkupnih stanica i slomom duhanske industrije, tradicionalna proizvodnja s državnim monopolom našla se preko noći na rubu zakona. Međunarodno priznanje izvornosti prilika je za komercijalizaciju duhana, za što su nužne izmjene pojedinih pravilnika važećeg zakona o duhanu. Primjena je široka od turističkog proizvoda do korištenja duhana u medicinske svrhe. Dakle, ne možete imati proizvodnju ako nemate ugovor. To je, jer duhan je monopol uvijek u svakoj državi. Bosna i Hercegovina ima najviše namete na duhanske proizvode u regiji, što pogoduje i razvoju crnoga tržišta. Izmjenama zakona regulirala bi se i prodaja rezanog duhana, koji je često plijen policijskih akcija. Namjera je revitalizacijom očuvati tradiciju i vratiti duhanarstvo u zakonske okvire, od kojih će koristi imati i proizvođači i država, ali povratka nema za nekadašnju masovnu proizvodnju.